dopustite da kažem nekoliko reči povodom knjige gospodina Radovana Kalabića, Ravnogorski venac. Svi izdajnici i saradnici okupatora u Drugom svjetskom ratu su slični. Samo jedan se razlikuje od svih ostalih. I takvog izdajnika i saradnika okupatora nije bilo ne samo u srpskoj istoriji, nego u istoriji ljudskog roda. General Mihajlović je jedini izdajnik i saradnik okupatora na čijoj je zastavi bila ispisana lozinka sloboda ili smrt za kralja i otadžbinu. To je jedini izdajnik i saradnik okupatora koji je rat proveo u šumi, zato što je okupator držao srpske gradove. On je jedini izdajnik i saradnik okupatora koji je pustio bradu i po srpskoj vojničkoj tradiciji je nosio kao znak korote za slobodom. On je jedini izdajnik i saradnik okupatora koji je bio ministar jugoslovenske vojske u otadžbini, a njegova vlada je bila u Londonu, odakle je vođen rat protiv okupatora i odakle je i on dobijao komande. On je jedini izdajnik i saradnik okupatora, čiju je glavu okupator ucenio sa 100.000 zlatnih maraka. On je bio jedini izdajnik i saradnik okupatora, čije su pristalice okupatori streljali u Srbiji 100 za jednog i 50 za ranjenog. General Mihajlović je jedini saradnik izdajnih okupatora koji je napisao prekorna pisma maršalu Petenu i političaru Lavalu koji su sarađivali sa okupatorom. General Mihajlović je jedini saradnik okupatora koga je general de Gaulle odlikovao francuskim ratnim krstom, nazivajući ga legendarnim junakom, a taj ukaz bio je pročitan svim francuskim jedinicama. General Mihajlović je jedini saradnik okupatora koga je saveznička vojska, Amerikanci i Britanci proglasili vojskovođom godine zajedno sa generalom Douglassom McArthurom i sovjetskim maršalom Tolbuhinom. On je jedini saradnik okupatora koga su saveznici nazvali jednim od najslavnijih vojskovođa Drugog svjetskog rata, jugoslovenskim orlom, velikim simbolom hiljada nezaštićenih ljudi, junakom iz romana, trnom u nacističkom mesu, a njegovi borci su nazvani najboljim ratnicima na svetu. General Mihajlović je jedini saradnik i izdajnik koji je bio na naslovnoj strani američkog časopisa Time, a 1. decembra, na dan stvaranja Kraljevine Jugoslavije, britanske snage i američki general Dwight Eisenhower čestitao mu je taj praznik ovim rečima. Američke snage u Evropi šalju čestitke svojim drugovima po oružju, besmrtnim i hrabrim jugoslovenskim jedinicama pod vašim sjajnim vođstvom. Ovi heroji ujedinjeni na rodnoj grudi u želji da isteraju zavojevače svoje zemlje služe punom predanošću stvari ujedinjenja i Ujedinjenih naroda i neka im nova godina donese nove uspehe. General Mihajlović je bio jedini izdajnik i stranik okupatora u čijem su štabu bili delegirani saveznički oficiri koji su prisustovali bojevima koje je vodio. General Mihajlović je bio jedini izdajnik i stranik okupatora koji se s tim istim okupatorom 1914. godine borio na Kolubari, Ceru, Suboboru, Solunskom frontu da bi s njima sarađivao na Neretvi, Sutjesci, Zelegori i Sremskom frontu. General Mihajlović je jedini izdajnik i stranik okupatora koji je spasio 500 američkih pilota oborenih od nacista, a on lično ih je ispratio sa aerodroma u Pranjanima. General Mihajlović je jedini izdajnik stranih okupatora koji je ostao fašista i pošto je njegov pokret kojim je rukovodio posle propasti komunizma zakonom priznat kao antifašistički. On je jedini izdajnik i stranik okupatora koji je vođa onog pokreta koji se borio protiv fašizma za parlamentarnu demokratiju, kralje i otadžbinu, umjesto da se protiv fašizma bori za komunizam. General Mihajlović je jedini izdajnik i stranik okupatora koji je jedinstven i po tome što je vojska koju je vodio ostala bez groba i grobnog znaka, kao i on sam i bilo koji od njegovih komandanata. General Mihajlović je jedini izdajnik i saradnik okupatora, čiju je suprugu okupator držao zatočenu u logoru na Banjici. General Mihajlović je streljan i zna se koga je streljao, ali srpski sud još ne zna da li je on mrtav. General Mihajlović je jedini izdajnik kome je američki Times u nekrologu, pošto je ubijen, posvetio ove reči. Svet se trese iz temelja. Mihajlović, časni rodoljub, pao je kao žrtva i mučenik pod nove komunističke invazije sa istoka. General Mihajlović je do danas ostao taj jedan jedini, kakvog primjera nema u istoriji i možda bi istine radi tako trebalo i da ostane. Sve drugo liči na uvredu i skrnavljenje trnovog venca koje je poneo. Njegov životopis je žitije mučenika, kakvog nije bilo samo u 20. veku. Jedina pravda je da mu se taj status koji niko ne može osporiti zvanično prizna, a to priznanje može mu dati samo Srpska pravoslavna crkva, upisujući ga u mučenikoslov u koji su već upisani toliki koji su ga sledili. General Mihajlović je jedini saradnik okupatora i izdajnik koji je još uvek bez rehabilitacije, a toj rehabilitaciji danas se protive i kada od njega nema ni pepela i ta rehabilitacija se njega najmanje tiče, nego se to protivljenje tiče i ono i dalje traje i njemu se ogorčeno protive oni koji strahuju da se živa današnja Srbija ne dokopa slobode i pravde i konačno iskobelja ispod knute koju je drže nad glavom i sramotnog žiga koju je utisnut na čelo. Poštovani prijatelji, svi znamo u kakvom položaju je naš narod danas. Srpske zemlje su podeljene i okupirane, na račun srpske nacije stvarane su neke fantomske nacije, čak i slavna srpska Sparta danas je postala antisrpsko blato. Taj virus se širi i po drugim našim krajevima, to isto žele da nam urade u Vojvodini. Ovoj nesrećnoj Srbiji su nametnuli pokrajine koje sada pokušavaju da nam uzmu. To sve znamo, nažalost, mnogi Srbi su zbog toga ravnodušni, a ravnodušni su jer često nisu svesni kad i gde je taj proces započeo. Mnogi ne shvataju da ono što nam se danas dešava u stvari počelo je od 1941. do 1945. godine. Tad je lomljena kičma srpskom narodu, tada je metastazirala bolest kojom smo i ranije zaraženi. Danas vodimo bitku, identitetsko-kulturnu bitku da opstanemo. To više nije pitanje teritorije, to je pitanje duše. Da li ćemo biti Srbi ili ćemo postati nešto novo, neki Evrosrbi, neki narod koji se odriče svoje tradicije i svoje suštine i postaje janičarska spodoba. Protiv toga ne možemo se borimo danas ni vojskom, ni na geopolitičkim poljima. Mali smo, kontekst u kome se nalazimo je za nas loš. Moramo se bavimo pre svega kulturom i identitetom. A baš to radi Radovan Kalabić. On podsjeća Srbe ko su i šta su i gde su koreni naše nesreće. Jer ako to shvatimo, moći ćemo da se izborimo, moći ćemo pre ili kasnije krenemo putem preporoda. Ako to ne shvatimo, nikakve bolje okolnosti nam neće pomoći. Radovan je do sada napisao preko 10 knjiga, stotine naučnih radova i publicističkih tekstova u kojima Srbima govori shvatite šta vam se čini, shvatite gde su koreni toga i počnite nešto da radite, inače ćete nestati. Knjiga o kojoj danas govorimo jeste neka vrsta sinteze njegovog dosadašnjeg dela. Ono se prelama u toj knjizi. U toj knjizi u kojoj nam govori o prošlosti, ali nam ukazuje i na puteve kako da krenemo dalje, šta da uradimo da nam bude bolje. Radovan je knjigu posvetio srpskim ravnogorskim vitezovima koji su se od 1941. do 1945. borili protiv crvene kuge koja je rezultirala ovim što nam se sve dešava. Ali nam u toj knjizi objašnjava ne samo taj proces okupacije Srbije, crvene okupacije, već i zakulisne anglosaksonske igre koje su do toga dovele i koje se i danas igraju. Jer isti oni koji su nas lomili, koji su nas uništavali i pomagali drugima da nas satiru tokom Drugog svjetskog rata i danas rade protiv Srbije i srpskog naroda. Ništa se nije izmenilo. Mi smo na istom mestu, oni su na istom mestu i rade aktivno protiv nas. I o tome nam Kalabić na vrlo jasan način, argumentovan, bez strasti, ali odmereno da shvate i oni koji ne žele da shvate, u svojoj knjizi govori kao i u drugim delima. Ali u ovoj knjizi Radovan je posvetio jedan veliku pažnju je posvetio jednom mestu u zapadnoj Srbiji, Subjelu. Mestu gde Draža Mihajlović za vreme rata verovatno proveo najduže vremena, gde je bila komanda i mnoge važne institucije ravnogorskog pokreta. Mestu koje je srcem i dušom borilo se za srpsku stvar tokom Drugog svjetskog rata, ali mestu što je jako važno, koje i danas predstavlja tačku otpora, centar nove srpske gerile. Jer, rekao sam, mi se borimo za duše našeg naroda. Ako tu bitku ne izgubimo, nikako ne mogu da nas pobede. Dok god ne nateraju nas da prihvatimo njihove laži i njihove verzije, mi imamo šansu da nešto uradimo sutra. U Subjelu digli su jedan velepan spomen, memorijalni park Draži Mihajloviću. To nije samo memorijal, to nije samo sećanje na velikog srpskog viteza i njegove saborce, to je stvaranje osnova da mnogo ljudi novih prihvati tu ideju i da počnu da se bore za srpstvo. Da to postane centar okupljanja srpske omladine, centar osvešćivanja Srba koji će sutra početi da se bore. Jer nas pobeđuje ravnodušnost, menja se svet. Svet nije isti kakav je bio pre 10 godina. Mi nismo više pod Brozovom okupacijom. Mnogo toga možemo da uradimo, samo ako hoćemo. Ali oni su uspeli ono što je najgore, da nam u mozak usade okupaciju, da nas iznutra parališu. Mi gledamo kako nas satiru i ništa ne preduzijamo, a kad bi preduzeli, sve bi se kao kula od karata srušilo i Srbija bi bila druga. Zato moramo da se ugledamo na slavne ravnogorce, na ljude kao što je Kalabić koji se bore da osvešćuju druge, na onu decu Subjela koji su podigli taj spomen park koji treba da bude poziv na novi srpski ustanak. Na njih moramo da se ugledamo i ako to budemo radili, ako bude manje ravnodušnosti, ako bude više spremnosti kod onih koji znaju šta je, ali ne rade ništa, ako bude više spremnosti da deluju, ova Srbija će postati ipak jednog dana Dražina, a neće biti Brozova kakva je danas. Srbija će početi da se bori za sebe i srpski narod, a neće biti ono što je danas razarač naše nacionalne ideje. Hvala vam na pažnji. Dozvolite mi da pre nego što izložim i kažem nekoliko reči o knjizi Ravnogorski venac Subjel, pročitam pismo pozdravno koje je ovom domu i učesnicima i vama kao publici poslao kapetan Uroš Šušterić, vojvoda Triglavski iz Slovenije iz Ljubljane, koji ima 88 godina i koji je izgubio oca i brata u ravnogorskim četničkim jedinicama. Draga braćo iz Srbije, poštovani i dragi prijatelju i brate Radovane. Tvoja najnovija knjiga Ravnogorski venac Subjel je opet jedno veliko delo poput tvoje neprevaziđene i najbolje istorijske knjige Ravnogorskog pokreta u Drugom svjetskom ratu Ravnogorska istorija. Izdate još davne 1992. godine, koju mi stari Ravnogorci smatramo temeljnim delom naše ratne istorije. Tvome delovanju na području jugoslovenske, a pogotovo srpske vojne istorije, biti će obeleženo zlatnim slovima u našim ravnogorskim arhivama. Za tvoje novo delo, a pogotovo za delovanje u Čičinom spomen parku Subjelu, primi ti kao i sva ostala braća izraze moga divljenja, poštovanja i zahvalnosti. Molim te da bratske pozdrave preneseš svima, a pogotovo Voji, unuku generala Mihajlovića i akademiku Matiji Bećkoviću, a tebe grli i voli tvoj vojvoda Uroš Šušterić, Ljubljana. Draga braćo i sestre, ja ću u zahvalnost akademiku Bećkoviću, gospodinu Anđelkoviću, da se malo odaljimo od ove knjige, jer ko bude hteo iz sadržaja njenog saznaće šta je u toj knjizi, pa da pokušam malo da aktualizujem one stvari koje 66 godina, kako je došlo do mučeničke smrti generala Mihajlovića i koliko je proteklo od njegove mučeničke smrti, da aktualizujem malo one laži, obmane višedecenijske, koje naš narod drže, kako su obojica sagovornika i predgovornika mojih rekli, u jednom obruču laži da ne može da dođe sebi i da ne bi možda spoznao pravdu, istinu i tako postao slobodan. Pre toga valjalo bi dati jednu dijagnozu. Mi smo okupirana država, to nije okupacija vojnička i klasična, ona je teža, suptilnija i gora od klasične okupacije, gde se vi možete bar okupatorskom vojniku suprotstaviti, kao što je radio general Mihajlović. Mi smo izgubili kao Srbi nacionalnu slobodu i mi danas dani smo pre svega pod medijskom laži i pod svim drugim vrstama laži. U našim državnim institucijama sede stranci koji su predstavljeni kao konsultanti, koordinatori itd., koji suštinski vode politiku ove države u svaku poru srpskog državnog života danas. Upliv je taj, maltene vrši se kadrovanje sa te strane, pa prema tome odlučuje se i o ljudima koji će davati svoju završnu i posljednju reč u najglavnijim pitanjima naše srpske istorije. Ta tri polja tabua predstavljaju pre svega Pitanje da mi do danas dani ne znamo gde je grobni beleg generala Mihajlovića, prvog gerilca u okupiranoj Evropi koji je ustao i podigao barjak nepokornosti na Ravnoj gori protiv nemačkog okupatora. A da je u isto vreme nakon rata proglašen za narodnog izdajnika i ratnog zločinca. Drugi veliki tabu i velika laž odnosi se na pitanje ko je generala Mihajlovića isporučio komunističkim vlastima i ko ih je doveo na trag tada već obolelog od tifusa generala Mihajlovića. I treće pitanje jeste 6 godina kako traje sudski proces koji je pokrenuo unuk generala Mihajlovića, Vojislav Mihajlović, a da su oni za 6 godina u sudu spoznali i objavili srpskome narodu da je general Mihajlović mrtav. I to su čak lažni datum objavili. Nije tačno da je on 31. jula ubijen, general Mihajlović je ubijen u zoru 17. jula i najbolja slika današnje sapete Srbije, ovakve okupirane Srbije, duhovno napadnute sa svih strana, jeste njen odnos prema generalu Mihajloviću. Prvo pitanje koje se postavlja, to je dakle pitanje tomova i tomova knjiga u kojima je generala Mihajlovića izdao i njegove gonioce do skrovišta generalovog doveo niko drugi. Do komandant, njegova desna ruka, komandant Gorske garde Nikola Kalabić. To je prva i velika istorijska laž, koja je na kraju krajeva i sudski i egzaktno dokazana. Prošle godine je sud u Valjevu, osnovni sud u Valjevu, izdao posmrtnicu Nikoli Kalabiću, u kojoj se kaže da je on poginuo 19. januara 1946. godine, a general Mihajlović je uhvaćen i pao je u ruke komunističkih goniča u noći između 12. i 13. marta 1946. Onda se postavlja zdravorazumsko pitanje. Kako je mrtav čovek mogao da dovede komunističke gonioce do skrovišta generala Mihajlovića? To je, dakle, sudska istina. Ono što se zove egzaktnom istinom, a ja sam za ovu priliku i donao jednu fotografiju koju ću pokazati i molim kameru da je snimi. Evo čime su se dičili komunisti posle rata. U sredini je, dakle, komandant Gorske garde po njima, Nikola Kalabić, a sa strane su dva oznaša, kasnije udbaša, Radenko Mandić i Mile Bulajić. Evo egzaktnog dokaza njihove laži i fotomontaže. No sva je sreća što su oni tad imali primitivnu tehniku, pa čak nisu znali ni da falsifikuju kako treba. Nikola Kalabić je bio čovek visok 180 cm. U vojničkim cokulama on je imao 183 cm. Radenko Mandić, koga vidite sa desne strane, koga su zvali Kepec, imao je 160 cm. Drugi do njega, dakle Mile Bulajić, imao je 162 cm. Na ovoj fotografiji Nikola Kalabić ima 165,8 cm. Morat ćemo da ispratimo gospodina Bećkovića, pošto je preuzeo obavezu. Hvala, gospodine Bećković. Ova istina koja se, dakle, egzaktno utvrđuje, utvrđena je pomoću sudskih veštaka, forenzičara, morfologa i grafologa, jer je u svojoj fabrikaciji laži Udba čak donela 3 pisma koja je navodno Nikola Kalabić, koji, podsjetiću vas, bio je veliki geometar, načelnik katastarske uprave u Valjevu, imao je predivan rukopis, ćirilični naravno, i danas znani njegove dokumente koriste geometri. Grafolozi su utvrdili, ovlašteni sudski grafolozi, da to nije njegov rukopis, ali i danas dani, evo, braćo i sestre, nekome odgovara da je Nikola Kalabić izdao Dražu Mihajlovića. Postavljamo pitanje zašto. Pa iz prostog razloga što je trebalo što više kompromitovati, omalovažiti, ako hoćete izvrgnuti ruglu Srbe, pa kazati, pa evo kakvi ste vi. Vi izdajete jedni druge. Pa tvoj, dakle, komadant Gorske garde te izdao. Ali evo mi sad da razmislimo malo u istorijskoj jednoj dubljoj ravni. Pa da li je moguće da je Nikola Kalabić, znači ostavljamo po strani ove egzaktne podatke, je li Nikola Kalabić možda bombardovao Srbiju da bi doveo Broza na vlast u proleće i leto 1944. godine? Ako idemo tom linijom da ga je on izdao. Je li Nikola Kalabić na konferenciji u Teheranu, konferenciji Velike trojke, odlučio da se odbaci pokret generala Mihajlovića i sva saveznička pomoć ide na stranu Josipa Broza Tita? Da li je Nikola Kalabić ili je možda Fitzroy Maclean dojavio već šta će biti u Teheranu Josipu Brozu? Pa je ovaj, pošto je konferencija u Teheranu počela 28. novembra, ovaj je već 29. novembra zakazao svoj takozvani javnoj. To je bio Fitzroy Maclean, kome je kasnije Broz se odužio debelo, dao mu je vilu na Korčuli. Pa da li je onda istorijska istina, koju Srbi samo kad bi otvorili oči i pogledali je, razmislili svojom, a ne tuđom glavom, kad ne bi verovali kutiji, nego svojoj glavi i svom mozgu, zbog čega prva ta laž? Pa zbog one druge laži, braćo i sestre. Prvo, nikad se komunisti sami nisu dokopali generala Mihajlovića, nego preko onih koji su ga izdavali od Teherana pa nadalje. Ali zamislite vi sad da dođe neko i kaže, pa čekajte komunisti, niste vi uopšte uhvatili generala Mihajlovića, mi smo vam ga dali kao ratni poklon. Kakva bi onda to bila sramota za one koji 66 godina kažu kako su hrabro oslobađali Srbiju i Jugoslaviju, a bili su šačica sektaša koji rade po principu mafije, jer ne zaboravite omerta. Zašto ćute? Ni do danas niko iz njihovih redova koji je bio svedok nije smeo da progovori. Šta mislite zašto? Samo mafija i komunistička sekta, jer su oni sekta, pre svega i satanistička sekta, imali su omertu kao zakon, zakon ćutanja, progovoriš li, ode ti glava. Ode glava i tebi i tvojim najbližim. Pa šta mislite u tom slučaju kako bi izgledala komunistička posleratna slava da su se oni dograbili generala Mihajlovića? A onda ćute i danas i u Londonu, ali ne zaboravite i u Moskvi. Jer ima jedna istorijska istina. Ne zaboravite da su London i Moskva bili saveznici. Mnoge velike tajne iz Drugog svjetskog rata, njih kao saveznika, ostale su do danas iza 9 brava, što bi se rekao. Uzmite slučaj generala poljskog Sikorskog, koji 1943. godine gine pod misterioznim okolnostima. 6 sekundi nakon leta njegovog aviona, jer je krenuo iz Gibraltara, a bila mu je komanda u Londonu kao izbegličke poljske vlade, a bio je i komandant svih poljskih oružanih snaga, on gine. Englezi kažu, mi ne znamo kako, to je akcident, kažu. S tim što ima jedna pojedinost, pilot je prvi put obukao tad pojas za spasavanje i spasao se. Ali je poljski general poginuo. Nego slučajno je on tražio da se istraži Katinska šuma. I onaj zločin od 11.000 koliko je pobijeno od strane Staljinovih poljskih oficira, pa je na insistiranje Moskve rečeno, alo, jesmo li mi saveznici ili ne? Ti dozvoljavaš da nam ovaj general traži odgovornost za 11.000 ljudi. Tako pogibe poljski general Sikorski, koji je 2 mjeseca pre toga poslao generalu Mihajloviću orden Virtuti Militari, koji nikad do generala Mihajlovića nije stigao. Ako se mi danas pitamo, kad već ćute Englezi, kreatori naše nesreće, što ne progovori Moskva? Pa neće progovoriti, braćo i sestre, oni su bili saveznici. Oni do danas dani čuvaju velike tajne, iako znaju svi. Znaju to i u Londonu, znaju i u Moskvi. I ostaje za nas treće pitanje koje je od ključnog značaja, to je pitanje gde je grobno mesto generala Dragoljuba Draže Mihajlovića. Vi imate danas 2 komisije državne, one se nazivaju državnim komisijama. Jedna je za istraživanje grobnog mesta generalu Mihajloviću, a druga je za istraživanje masovnih grobnica onih žrtava civilnih i svih drugih koje su komunisti pobili bez suda i presude po završetku Drugog svjetskog rata. Nije to nikakva tajna, postoje živi ljudi, postoje živi svedoci. Cela Srbija je njihova grobnica. Ako pođemo od Beograda, tu su Lisičiji potok, takozvana Banjička šuma, jer su tu posadili drveće da se ne znaju gdje su žrtve, stadion Obilića, stadion Sinđelića, Kalemegdan na kraju krajeva i ne treba puno mudrosti, treba uzeti ašov i samo malo otkopati, naći će se te žrtve. Ali nisu te komisije, braćo i sestre, formirane takozvane državne komisije, da bi one otkrile grobni bereg generala Mihajlovića, niti masovne grobnice u šta je Broz pretvorio celu Srbiju posle Drugog svjetskog rata. One su formirane da bi i dalje zamajavale srpski narod, da bi i dalje odugovlačile spoznaju srpskog naroda u istini i da bi kao takve imale neko pokriće da oni i ova država evo nešto čine da se dođe do ispravljanja velike istorijske nepravde. Njih bi trebalo nazvati državnom komisijom za i dalje zamajavanje srpskog naroda, ovu prvu, o grobu generala Mihajlovića, a ovu drugu bi trebalo nazvati po pravilu i po logici Državna komisija za i dalje skrivanje masovnih grobnica komunističkih zločina. Da se razumemo, većina partizana predstavu nije imala ko njih vodi. I tu je bilo dosta časnih i poštenih ljudi koji su iz najbolje oslobodilačke namere pristupili tim jedinicama ili bili mobilisani. Njihovo rukovodstvo na čelu sa čovekom koji je bio fenomen 20. veka. Sa 15 datuma u ličnim podacima o rođenju, 16 datuma kad je došao na čelo komunističke partije, kome se ne zna ni broj zakonitih i nezakonitih supruga, dece ili bilo koga drugog, taj isti čovjek ne pripada jednoj posebnoj ideologiji, jer komunizam nije zasebna ideologija. Nije njihov rodonačelnik ni Marks, ni Engels, ni Lenin. Komunizam je samo jedna etapa u jednom projektu čiji je osnivač Adam Weishaupt iz reda iluminata i po njegovom receptu su nastale i Francuska revolucija i takozvana Oktobarska revolucija. Jer ne zaboravite, cilj im je bio u jednoj i u drugoj isti. Oboriti Boga na nebu, monarha, kralja ili cara na zemlji i rasturiti porodicu. Ovo je završna faza, mi smo svedoci završne faze tog projekta. A komunizam je bio samo jedna etapa u tome. Kad je ubijen general Mihajlović? Ubijen je u zoru 17. jula 1946. Kad je ubijena carska porodica Romanovih, ubijena je 17. jula 1918. godine. Nisu poštedeli čak ni maloletnog i bolesnog carevića Alekseja. Mi se danas pitamo gde je grobno mesto generala Mihajlovića. Kad bi se našlo grobno mesto generala Mihajlovića, onda budete sigurni da to nisu učinili komunisti. Onda je generala Mihajlovića neko drugi ubio. Jer komunisti prema takvim svojim protivnicima ne ostavljaju atom materijalnog dokaza. Iz više razloga. Prvo, iz satanističke njihove ideologije. Drugi, jer se i mrtvog više boje generala Mihajlovića nego živog. Jer će krenuti generacije u hodočašće. Oni danas znani navijaju ovi mlađi, iako ne znaju ništa o generalu Mihajloviću. Navijaju s njegovim imenom na usnama. S njegovom tetovažom. Ne sa brozom. Od broza možda im ostane značka. Jer da ste vidjeli nekog mlađeg čoveka da je sa brozovim amblemom izašao nekako. Pa gde je onda, pitaćete se, grob generala Mihajlovića? Na nekoliko koraka od nas je mesto gde su Turci spalili mošti našeg Svetog Save. Taj postupak Slobodan Jovanović je nazvao postupkom obesvećivanja ili prevedeno na značenje praktično. Da bismo ubili duh jednom narodu, ubit ćemo ono što je najsvetije u tom narodu. Svetog Savu koji je rodonačelnik, koji je pečat našeg srpskog identiteta. Šta rade komunisti? Ponavljaju istu priču. Simbol srpskog otpora nacizmu i fašizmu u Drugom svjetskom ratu ne sme da ostane od njega jedan atom. Ali ajmo da napravimo korak unazad. Da vidimo šta rade komunisti provereno sa posmrtnim ostacima svojih protivnika, draženih saradnika. Postoje dva sveštena lica. Jedan je mitropolit Joanikije Lipovac, o kome je naš brat Miro Miketić ovdje prisutni, koji je imao pre neki dan promociju ovdje, odlično pisao i svedočio. Odveli su ga na Bukulju iznad Aranđelovca, ubio ga je, to treba reći jer se zna, ubio ga je izvesni Vasilije Kovačević Čile iz Grahova u prisustvu Đilasovom. To je jedan od one petorice braće što su ubili svog oca na početku rata, a ta metodologija je satanistička njihova, bila ako hoćeš da se osvedočiš, ima da ubiješ oca, potkažeš majku, brata. E, taj je nesrećnik ubio mitropolita Joanikija Lipovca, a onda neki koji su bili svedoci i čulo se gde je, potražili su grob da ekshumiraju mitropolita. Nisu ga našli. Zašto ga nisu našli? Jer su ga odmah posle rata prenosili i razvejavali njegove kosti. Ako znamo kako je završio mitropolit Joanikije, ako znamo kako je završio jeromonah Georgije Bojić Džidža, koji je bio iguman manastira Tronoše i jedan od prvih ustanika u Dražinim redovima u zapadnoj Srbiji, koji pomaže misliti da oslobode Loznicu, koja je opet prvi oslobođeni grad u Drugom svjetskom ratu od strane Dražinih jedinica. Oni ga zakopavaju, pa ga umeđu vremenu iskopavaju, pa ga bacaju u Savu. Ako znamo kako je završilo telo Dragoslava Račića, komandanta cersko-majevičke grupe Korpusa, koga su izložili prvo na pijaci u Ljuboviji, na mjestu gde je sadašnja autobuska stanica, prepustili ga besnim psima. Niko nije smeo da mu priđe u strogu naredbu tom mrtvom telu, da bi ga kasnije neznano kudi raskomadano gde razbacali. Ako znamo kako su postupili sa Filipom Majdačićem, komandantom Crnogorske brigade u okviru Požeškog korpusa, na isti način, pa zapitajte se, braćo i sestre, šta mislite, šta su tek uradili sa telom generala Mihajlovića? Srbima danas i ovde treba otvoreno reći ono što je rekao sveti vladika Nikolaj Srpski na pomenu u crkvi u Čikagu 17. jula, kada je govorio o generalu Mihajloviću, i na pitanje gde je, dao je odgovor koji mi možemo danas dati. General Mihajlović je u carstvu nebeske Srbije. General Mihajlović je neko čija će slava samo još uznapredovati. Generala Mihajlovića ne tražimo ovde, jer on na zemlji nije. On je u carstvu nebeske Srbije. Hvala vam.